Gost Al Jazeera je Denis Zvizdić. Gospodine Zvizdiću, dobrodošli u studiju Al Jazeera. Imali smo problem uopće oko vašeg potpisa na početku ovog intervjua. Jeste li vi aktualni ili smijenjeni, bivši dakle predsjedatelj Zastupničkog doma parlamenta Federacije? Pa po najavama predsjednika klubova koji nisu prisustvovali današnjem neformalnom okupljanju određenog broja zastupnika u predstavničkom domu, da će pokrenuti postupak pred Ustavnim sudom. Čini mi se da će konačno riječ o tome morati kazati Ustavni sud. Jeste li vi onda još uvijek predsjedatelj? To će morati Ustavni sud, da. Ali kako se vi osjećate i što vi mislite? Ja se osjećam kao predsjedavajući predstavničkog doma parlamenta Federacije i dalje. Iz prostog razloga da je današnje neformalno okupljanje nije bilo utemeljeno niti na odredbama poslovnika, niti na pozitivnoj praksi i procedurama koje inače važe u predstavničkom domu. SDP kaže da vaša funkcija danas više ne vrijedi. Pa vidite, naravno to je njihov stav. Ja bi vrlo kratko u par minuta prošao samo hronologiju dešavanja. Dakle, 18. ovoga mjeseca ja sam dobio zahtjev 42 zastupnika za organiziranjem vanredne sjednice predstavničkog doma. 22. ovog mjeseca je održan kolegij na kojem smo dogovorili da je trebala vanredna sjednica biti održana 2. jula, a poslije nje i redovna sjednica 3. i 4. jula. Naravno, sve ono što se danas dešavalo na neformalnom sastanku, da se dogodilo 2. jula na proceduralno ispravno zakazanoj vanrednoj sjednici, naravno, bilo bi u skladu sa poslovnikom i ne bi bilo nikakvih problema. Obzirom da je to urađeno mnogo ranije, a ne nikako u skladu sa poslovnikom, predstavnici klubova stranaka koji nisu prisustvovali zasjedanju, kao što sam najavio, planiraju pokrenuti postupak. Zašto nisu bili članovi iz vaše stranke danas na sjednici? Pa iz prostog razloga što je riječ o neformalnom okupljanju koje nije utemeljeno na odredbama poslovnika na bazi koga se sazivaju sjednice. Samim tim ste poslali poruku, da. Recite što se tiče ove izvanredne sjednice parlamenta koju ste spomenuli, ona bi se trebala dakle dogoditi sljedeći tjedan. Međutim, sad s obzirom na okolnosti, kako ćete se vi ponašati? Hoće li biti te sjednice ili ne? Naravno, te sjednice neće biti. Ja sam te sjednice vanredno za 2. i redovno 3. i 4. otkazao kao neko ko je ovlašten i da zakazuje da otkazuje zakazane sjednice, no naravno moram iskreno reći da me iznenađuje žurba kojim se ovo sve dešava, koja po meni već graniči sa panikom u ponašanju, jer ušlo se u jedan nelegalni prostor djelovanja u predstavničkom domu, a da je kompletna ova procedura provedena u ponedjeljak, dakle 2. jula, odnosno da se sačekalo samo ovih 4-5 dana, ne bi bilo nikakvih problema. Ali budimo iskreni koliko možemo biti iskreni. U politici nema iznenađenja, sve karte su na stolu. Čemu vi pripisujete ovu žurbu i kako je nazivate i paniku? Što bi bio motiv glavni? Pa čini mi se da je trebalo poslati poruku prije zasjedanja u Briselu da se kao nešto u federaciji dešava, da su pokrenete određene smjene i rekonstrukcije. U stvari, potpuno je jasno i domaćoj i međunarodnoj javnosti da je riječ o kozmetičkim promjenama. Koliko je ovo od ustavne krize? Ili je ovo već ustavna kriza? Pa mislim da sada ulazimo u jednu vrstu pravnog vakuma. Mi ćemo naravno sačekati odluku Ustavnog suda i ja osobno kao legalista ću poštovati ono što ovome kaže Ustavni sud. Kad bi Ustavni sud mogao doneti odluku? Pa zaista nemam takve procjene, niti imamo takvu praksu. Nadao sam se da nećemo niti doći u takvu situaciju, ali Ustavni sud ima svoja pravila ponašanja. Dobro, dakle sad je status quo. Vi ste pozvali gospodina Valentina Incka da se uključi ovo i nazvali ste situaciju anarhičnom. Očekujete li da će on povući jedan potez? Ne, to je uradio Klub zastupnika Stranke demokratske akcije u predstavničkom domu. Mislim da su to uradili i svi drugi klubovi koji nisu prisustvovali današnjem neformalnom okupljanju, jer upravo zbog ovoga poteza u stvari ulazimo u jednu vrstu pravnog vakuma. Dakle, ja kao predsjedavajući ne želim sazivati bilo kakve sjednice dok se o legalnosti današnjih odluka ne očituje Ustavni sud. Dobro, sad se politička situacija u Bosni i Hercegovini promijenila. Vas su izbacili iz vlasti, ubacili su stranku gospodina Fahrudina Radončića. Tu se našao sad i HDZ. Sve se okrenulo za 180 stupnjeva. HDZ kaže danas da imaju dvotrećinsku većinu u parlamentu. Imate li vi ikakvih saznanja o tome? Na koji način? Pa vidite, naravno, moramo poštovati osnovne postulate demokratije. Kada se napravi neka
parlamentarna većina, onda takvu stvar naravno treba respektovati i ja sam očekivao da će ta novoformirana parlamentarna većina svoje političke ambicije podvrgnuti demokratskim procedurama na legalno zakazanoj sjednici, vanrednoj sjednici od 2.7. ovoga mjeseca. Nažalost, to se nije desilo. Ja želim da kažem da ja kao predsjedavajući neću stajati ili praviti opstrukcije na bilo kakvom putu novih promjena, ako iste budu urađene ili ako se dokaže da su urađene u skladu sa odredbama poslovnika i važećim zakonima. Što se tiče dvotrećinske većine, ona je naravno potrebna i dovoljna samo za pokretanje inicijative za smjenu predsjednika i potpredsjednika federacije. U ovom trenutku nije izvjesno da postoji dvotrećinska većina u predstavničkom domu parlamenta. Puno procedure u Bosni i Hercegovini, u federaciji. Gospodine Zvizdiću, hvala vam lijepa na sudjelovanju u programu Al Jazeera. Hvala vam na pozivu.